Vjetar puše, nalazimo se, pretpostavljate, negdje gdje se puno gradi, nekome je dobro, nekome je loše, nekome se izuzima iz zemljišta. Naravno, nalazimo se u Posušje koje je bogato u zadnje vrijeme brojnim malverzacijama. Trenutno smo u blizini jednog od kružnog toka Meljakuša u ulici Splitska koja je stara preko 40 godina, koja se izgradila na nekim sumnjivim radnjama od nekih osoba koje su uzurpirale posebne dijelove zemlje, dok su mnogi tu koji su i starosjedioci ostali bez većine toga i sada su na sudovima. Ispred nas je Dino Tolić, koji je jedan od tih koji ima probleme i sa sudom zbog neraščišćenih odnosa sa susjedima i velikim problemima sa nekim nasipima, kao što možete sada vidjeti, gdje se odlučilo raditi neke zgrade, pa je došlo do pucanja cijevi, električnih kablova. Njegova firma se ovdje nalazi preko 30 godina, ali njegov ulaz do te firme baš i nije tako blistav kakav bi trebao biti za jednog poduzetnika. Tako da ovim prilikom najavljujemo mnoge zanimljive priče koje će sigurno zanimati načelnika općine Posušje, neke inspekcijske službe, državne službe, policijske službe. Dino je pred nama. Dino, molim te samo za početak najavi mi što možemo očekivati od novih priča koje ćemo čitati preko portala Otpor Medija. Otprilike, krivičnu prijavu protiv nekoga iz policije, krivičnu prijavu protiv nekoga iz inspekcije, protiv načelnika općine, gospode u urbanizmu, urbikomu, za početak. Znači, bit će veselo, a mi ćemo priuštiti jedan dio veselja da cjelokupna javnost bude upoznata sa tim nekakvim stvarima što se radi u pozadini. Dino, hvala ti i čitamo se.